Želiš trgovati na Binance-u, ali trebaš potvrditi svoj identitet. Bez brige, evo kako to napraviti u samo nekoliko koraka. Prvo, prijavi se ili registriraj na Binance platformu. Nakon prijave, klikni na svoj profil u gornjem desnom kutu. Pronađi opciju Identifikacija i klikni na Počni provjeru. Bit ćeš upućen na unos svojih osnovnih podataka, poput imena, prezimena i datuma rođenja. Sljedeći korak je upload osobnog dokumenta. Možeš koristiti osobnu iskaznicu, putovnicu ili vozačku dozvolu. Pobrini se da je fotografija jasna. Zadnji korak je selfie ili live provjera lica. Prati upute na ekranu i proces je gotov. Nakon što ti odobre identifikaciju, spreman si koristiti najpopularniju svjetsku kriptomjenjačnicu. Binance je svjetski broj 1 po volumenu trgovanja. Registriraj se preko našeg referral linka i ostvari do 20% popusta na naknade. Pronađi link u opisu i započni svoje kripto putovanje već danas na Binance.u.